Znaš ono kad vidiš brand koji ne nestane nakon par godina, kad postanu sinonim za kvalitetu, to ti je forever. Od 78. godine proizvodi su na bazi čiste aloe vere i prirodnih sastojaka. Prodaju se u više od 160 zemalja svijeta. Koriste ih milioni ljudi, doslovce svakodnevno. Od sportaša, liječnika, obitelji koje jednostavno žele živjeti zdravije. Aloe vera je baza svega i poznata je po svojoj sposobnosti regeneracije, čišćenja, podrške imunitetu i zapravo kompletnom organizmu. Tu se proizvodi za energiju, probavu, ljepotu, kožu, pa čak i za profesionalne sportaše. I sad dolazimo do najzanimljivijeg dijela. Do sada si ove proizvode mogao nabaviti samo preko distributera, ali sada možeš ih kupovati direktno online preko tvojeg globalnog Forever linka ili putem Forever Card aplikacije. Kad neko klikne na link, sustav automatski preusmjerava kupce na službenu Forever stranicu u njihovoj zemlji sa tvojim referal kodom koji je već automatski unutar ubačen. Ako želiš savjet koji proizvod mu najviše treba, tu je AI savjetnik koji točno zna što preporučiti. Zna sve proizvode, razumije sve sastojke i kombinacije i dodaje personalizirane preporuke svakom tvom korisniku. Forever proizvodi su već poznati, ljudi im vjeruju, a sad ih prvi put mogu kupiti preko tebe na najmoderniji mogući način i ljudi se s ovim poslom bave već 40 plus godina. Ne može biti loš proizvod. Malo proguglaj i istraži. Danas su ti sve informacije dostupne. Imaš ispod link, rezerviraj si termin da se čujemo putem WhatsAppa. Sve ću ti pojasniti. Super su proizvodi i o tome ne moraš brinuti. Stalno ćeš ih koristiti, a to ti je posao, mislim. Budi zdrav i budi primjer.